Natječaj za financijsku potporu projektima udruga i neprofitnih ustanova s područja Osijeka pod nazivom Malo za puno, male potpore za velike promjene, već treći po redu raspisala je Zaklada za razvoj lokalne zajednice Slagalica, a u suradnji sa gradom Osijekom. Riječ je o financijskim potporama u iznosu do 8000 kuna, na koje se mogu prijaviti projekti kroz udruge i ustanove, isključivo sa sjedištem u Osijeku, u slaganju boljih mogućnosti za mlade u zajednici, provedbi socijalnih inovacija i izvedbi varijacija u kulturi. Ovim programom ističu u zakladi žele sudjelovati u pronalaženju kreativnijih i učinkovitijih načina rješavanja društvenih problema, a ove godine kroz različite zelene aktivnosti. Da svaka u svome području pokuša reciklirati, revitalizirati, obnoviti, iskoristiti ono što možda do sad nije bilo dovoljno iskorišteno ili nešto što je, a ponovno naćemo neku novu svrhu. S obzirom da je velikih donatora sve manje, stoga dolaze do izražaja upravo pojedinci, prijatelji grada Osijeka, tvrtke koje svojim donacijama postaju filantropi, oni koji se brinu za boljitak zajednice, odvajajući novčana sredstva u skladu sa svojim mogućnostima. Iz ovog fonda se u biti financiraju projekti koji su znači odobreni putem natječaja Malo za puno. Znači tu je ta poveznica gdje u biti ljudi mogu izravno se znači i prijaviti, bilo znači kroz udruge ili institucije sa nekim svojim idejama i projektima, gdje je znači vrlo taj sustav transparentan, gdje se može vidjeti što se financira i u biti se daje naglasak na te najbolje ideje. Godišnja članarina za fizičke osobe je 100 kuna, a za pravne 300 kuna. Žiro račun za uplatu donacija kao i sve informacije vezane za raspisane natječaje mogu se pronaći na web stranici Zaklade Slagalice.